Muž i ja radimo puno, pa kad dođemo doma važno nam je da što više vremena provedemo zajedno i da se možemo posvetiti djetetu. Čak i ako se dogodi nezgoda, nema frke, samo pošaljem bravo i ona sve očisti. Volimo da nam je kuća čista, pa one poslove oko doma koje si možemo olakšati, rado prepustimo bravi da ih radi umjesto nas. Ovaj model ima opciju za čišćenje i brisanje prašine, pa smo dvije stvari riješili jednim uređajem. Ne moram razmišljati o tome kakvi su podovi, oni su uvijek čisti. Zavlači se svugdje i pere i čisti vrlo precizno u sve kutove. Brava je jako tiha i uopće ne smeta čak i dok gledamo televiziju. Svaki dan je u upotrebi i naši podovi su sretni i čisti.